Danas smo krenuli sa velikim projektom na području grada Osijeka, modernizacijom tramvajske infrastrukture, krenuli su građevinski radovi, projekt vrijedan 267 milijuna kuna, od čega je 200 milijuna kuna iz fondova Europske unije. Ostatak sredstava su osigurali Vlada Republike Hrvatske i grad Osijek. Mislim da ovo je jedan od dokaza da grad Osijek uistinu grabi krupnim koracima naprijed. Znači mi tako uz modernizaciju tramvajske infrastrukture imamo jedan također veliki projekt vodovoda Osijek, pročišćavač otpadnih voda preko 200 milijuna kuna koji će biti najbolji, najsuvremeniji, najveći u Hrvatskoj. Ovo je sve priprema za dolazak niskopodnih tramvaja, govorimo o 9,5 km obnove tramvajske infrastrukture, cijele mreže, također i obnovu 23 stajališta koja će biti dostupna osobama sa invaliditetom. Osim toga, uskoro dolazi i flota od 13 novih autobusa, a naravno kad tramvajska infrastruktura dovrši, dolaze i niskopodni tramvaji. Cilj svega je, znači osim povećanja broja putnika, razvoj grada je siguran, moderan, udoban prijevoz, prijevoz koji je dostupan osobama sa invaliditetom, ali isto tako i smanjenje CO2, jer znamo da je tramvajska infrastruktura jedna od ključnih zelenih politika Europske komisije. Osijek mora biti predvodnica razvoja istoka Hrvatske i uvjeren sam da će to i biti, a ovi veliki projekti su samo potvrda dobre suradnje. Toga ide iskopi zemlje, radovi izbijanje posteljice na kojoj ide onda armirano-betonska podloga. Na tu armirano-betonsku podlogu se onda rade utori za tračnice i to se sve skupa zaljeva s tim novim sustavom i gradonačelnika rekao nešto o tome. Koji u principu smanjuje buku, smanjuje vibracije, smanjuje utjecaj tih plutajućih struja, tako da te tračnice onda postaju dugovječnije. Ne treba ih se mijenjati, ne održavati ovako često kao što to sada trebalo. To je jedna od prednosti ovog sustava koji u principu je u Hrvatskoj se radi prvi put, čak u ovom dijelu Europe prvi put, jedino u Mađarskoj sad. Radi i u Njemačkoj, odnosno u Nizozemskoj dalje na zapad, ali u Hrvatskoj se još tako što nije. Na tom kompletnom projektu će biti zamijenjeno još 6 km podzemnog kabela, biti će modernizirane dvije ispravljačke stanice i izgrađena jedna potpuno nova. Kao što je gradonačelnik rekao, 23 najnovija tramvajska stajališta sa infopanovima, sa reklamnim prostorima, omogućuju pristup svim našim sugrađanima koji imaju smanjenu pokretljivost invalidima. Sam projekt će pridonijeti kako svojom realizacijom, znači udobnosti, brzini putnih kretanja, svi naši sugrađani će moći na jednostavan način pristupiti vozilima. Od Podgrađa do Višnjevca obustavili tramvajski promet na ovoj kompletnoj dionici na kojoj se sada nalazimo i taj smo promet zamijenili autobusima u istim vremenskim intervalima kao i tramvaj, tako da svakih 7 minuta naši sugrađani dalje imaju prijevoz sa svog odredišta sa tramvajskih stajališta do Podgrađa.